Dragi gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jednu emisiju Obrtnik i partner. Ovoga vas puta pozdravljamo iz predivne Opatije i kao i svaki put donosimo mnoštvo zanimljivih priča. Stoga ostanite uz nas i nakon najave današnjih tema. U današnjoj emisiji Obrtnik i partner pogledajte. Na pragu turističke sezone posjetili smo izložbu proizvođača suvenira Kvarner Expo. Kako suvremeni oblici plaćanja, karticom, mobitelom ili internetom, utječu na razvoj turizma. Kako ljubav prema ljutom može izrasti u papreno dobar posao. Zašto je spoj visokog obrazovanja i obrtništva važna prilika za hrvatsko gospodarstvo. Zavirili smo u zelenu oazu obitelji Brlek i doznali tajnu lijepo uređenih vrtova. Ostanite s nama. Prekrasna Opatija i ove godine ugostila izložbu proizvođača suvenira Kvarner Expo, koja je osim domaćih okupila i brojne goste. A što nas očekuje u nadolazećoj turističkoj sezoni, otkrite u minutama koje slijede. Domaći proizvođači autohtonih proizvoda koji na ovaj ili onaj način mogu poslužiti kao suveniri, 11. godinu zaredom okupili su se na opatijskom kupalištu Slatina, gdje je održan specijalizirani sajam Kvarner Expo. S obzirom na lokaciju sajma na opatijskoj Slatini, da je to prilično, u stvari idealno. Idealno i da mislim da svaki gost, pogotovo stranac koji dođe u Opatiju, navrati ovo. A odavde je teško izaći bez bar kupljene jedne sitnice. Sajam je ove godine okupio oko 150 izlagača koji su svoje proizvode predstavili na 84 štanda na 800 četvornih metara. Među njima bilo je i poznatih lica. Mi smo, može se reći od početka, mi smo starosjedioci, znači od 2004. već dolazimo svake godine i eto, evo nas opet. Ove godine ovo predstavljamo takozvanu Hrvatska u čokolade, znači više kao paški sir, rapska torta, smokva punjena u crnoj čokoladi. Bilo je tu i unikatnih suvenira s umjetničkim štihom. Ovdje smo izložili našu novu kolekciju koja predstavlja 6 riječkih motiva koji su nekako Riječanima najpoznatiji, najdraži i Sveti Vid, naša katedrala, Trsat, Korzo, Luka. Rijeka se sve više otvara strancima, turistima, stranim gostima i onda vole poneti sa sobom i nešto što su vidjeli u živo, tako da imaju uspomenu. Već tradicionalno Kvarner Expo bilježi veliki broj izlagača iz Sisačko-moslavačke županije. Naši obrtnici vrlo rado idu ovdje na ovaj sajam. Ovdje su ljudi, moram reći, posebni. Posebni po tome što su svaki za sebe kreativci. Ovdje svi proizvode svojim rukama nešto. Ovdje svi se međusobno druže i razmjenjuju iskustva. Kako ljepše, kako brže i kako jeftinije nešto napravi. Među izlagačima iz Sisačko-moslavačke županije našao se veliki broj onih s prehrambenim proizvodima, po kojima je taj kraj vrlo dobro poznat. U mom domaćinstvu u OPG-u imaju svi proizvodi od mlijeka. To su sirevi sa raznim začinskim biljem, dodacima, dimljeni, nedimljeni i radimo naše domaće banijske tradicionalne kobasice. Da su domaći sir i banijske kobasice savršen suvenir, dokazao nam je i njegov kolega. Nudim svoje domaće proizvode, to su banijska kobasica koju radimo na svom, od svojih svinja na svom domaćinstvu. Šunku, špek, kare, i tako, sve od suhomesnatih proizvoda. Za sve one koji su tražili prigodan uskršnji suvenir, pobrinuli su se izlagači s Podravine, koji se bave uzgojem i oslikavanjem tikvica, što posebno oduševljava strane kupce. Oslikane tikvice, uglavnom, to je ta tehnika naša poznatog, našeg kraja naiva, jel? Što je i oslikana i ovo veliko jaje koje nam je i centralni dio našeg izložbenog štanda. Prigodna su ta uglavnom jaja i tikvice naši u obliku zečića, tako da je to isto nešto prigodno, zgodno, ručno oslikano i oslikano tehnikom dekupaž. Proizvodi vrijednih ruku naših obrtnika bit će objedinjeni i u ovogodišnjem katalogu izložbe Kvarner Expo, a prema onome što smo vidjeli, sezona može započeti. Nastavljamo u turističkom tonu. U Zagrebu je ovog tjedna održan okrugli stol o e-turizmu, na kojem se raspravljalo kako novi oblici plaćanja putem kartice, interneta ili mobitela mogu utjecati na hrvatski turizam.
Prema podacima Euromonitora, gotovinska plaćanja čine tek 1/4 prihoda stranih turista u Hrvatskoj, a njihov se udio smanjuje iz godine u godinu. Ovaj i mnogi drugi zanimljivi podaci izneseni su na okruglom stolu e-turizam, trendovi i novosti u načinima plaćanja, koji je ovoga tjedna održan u novinarskom domu u organizaciji magazina Banka. Općenito se mijenjaju trendovi globalni u tome kako turisti, odnosno putnici, preferiraju plaćati. Kartična plaćanja su jednostavnija, ne treba nositi velike količine gotovine sa sobom, rizik od gubitka te gotovine je neznatan, ako se izgubi kartica može se jednostavno blokirati. I trend je prema tome da, prema jednostavnosti, doslovno jednostavnosti i sigurnosti plaćanja. Svijet bez sumnje ide u smjeru digitalnog plaćanja, pa se i hrvatski turizam mora prilagoditi suvremenim trendovima. Treba znati da, pogotovo se radi i o stranim turistima i domaćima, da određeni broj gostiju preferira plaćati bezgotovinskim načinom i da je to može postati ozbiljna zapreka razvoju određenog dijela ponude, objekata koji ne omogućavaju takav način plaćanja. Ceh ugostitelja i turističkih djelatnika Hrvatske obrtničke komore okuplja oko 13.000 članova. Iako se među njima tek 40% koristi elektroničkim poslovanjem, itekako su spremni na inovacije. Hrvatski ugostitelji su spremni na sve oblike poslovanja, na suvremen pristup tržištu. Dakle, i zapravo danas kroz ove komentare i sve ovo što smo čuli je dokaz koliko smo zapravo važan čimbenik i koliko imamo želje i volje učestvovati u tom značajnom pristupu. Ipak uvođenje fiskalizacije nije utjecalo na rast bezgotovinskih oblika plaćanja. Tu se zapravo ništa značajno nije promijenilo jer svi gosti koji su koristili prije te oblike plaćanja, dakle kartičnog plaćanja, to koriste i danas i tu nema zapravo nikakvog značaja jer se promet definitivno, ako govorimo o tom vremenu, morao registrirati. Elektronička i mobilna plaćanja u turizmu, a naročito u ugostiteljstvu, mogu povećati prihode i otvoriti nova tržišta. Jedan od zaključaka je da je to proces koji je nezaustavljiv. Dakle, u Hrvatskoj rastu mobilna plaćanja, plaćanja internetom i sad je samo pitanje kako optimizirati tu infrastrukturu i na strani potrošača, ali i na strani obrtnika, odnosno malog i srednjeg poduzetnika. A sve je to u skladu sa strategijom razvoja hrvatskog turizma do 2020. godine, koja u sljedećih 6 godina Hrvatsku planira postaviti na vrh svjetskih turističkih destinacija. Najvažniji ciljevi su brojčani, ostvariti udvostručenje prihoda turizma do 2020. godine, kroz ostvarenje investicija, podizanje konkurentnosti svih segmenata turizma, tako da uđemo u klub 20 najkonkurentnijih turističkih zemalja svijeta. U dinamičnom svijetu poslovanja vrijeme i pravodobna informacija su dragocjeni. Te činjenice svjestan je i Hrvatski Telekom, koji je u sklopu 10 T centara osigurao poslovne savjetnike, educirane i usmjerene na potrebe i rješenja za obrtnike i male poduzetnike. Željeli smo osigurati vrijeme i mjesto na kojem poslovni korisnici mogu dobiti savjet o telekomunikacijskim uslugama ili informatičkim rješenjima o kojima često nemaju dovoljno informacija ili smatraju da su preskupa. Štedite vrijeme jer na redomatima birate opciju poslovni korisnik i ne morate više čekati u redovima za privatne korisnike. A uz poslovne savjetnike na jednom mjestu dobit ćete savjet i informaciju o cjelokupnoj ponudi Hrvatskog Telekoma. Pozivamo se obrtnike i poduzetnike da nas posjete u te centrima na označenim mjestima poslovnih savjetnika. Predstavite nam svoje poslovanje kao što su djelatnost, broj zaposlenih, lokacija, koje telekomunikacijske usluge koristite, a mi ćemo vam predložiti najefikasnije rješenje. Popis adresa te centara s poslovnim savjetnicima potražite na web stranici www.hrvatskitelekom.com/poslovni. Hrvatski Telekom. Živjeti zajedno. Osim turističke sezone, prvim sunčanim danima otvorena i sezona roštilja. A roštilj bez slasnih umaka i začina je naravno nezamisliv. Stoga vas vodimo kod jednog mladog poduzetnika koji je odlučio ljubav prema ljutom pretvoriti u papreno dobar posao. Volite ljuto?
Mladi inženjer elektrotehnike Goran Vrabec imao je strast prema ljutom i jednu dobru ideju, a danas u igrišću blizu Zaprešića vodi vlastiti posao. Postoji preko 1000 vrsta, znači čili papričica, odnosno ljutih papričica, i htio sam malo poznati ljude s tim, pošto mi je to bio hobi već zadnjih nekoliko godina. Sve je krenulo sa sjemenkama naručenim s interneta i željom da pripremi savršeni ljuti umak. Prvi umak koji sam radio, znači umak se zvao Vrabasko. To je bio recimo jedan onako blago ljuti umak. I to sam ono dao friendovima, mi smo probali, svi su onako biti wow, kao dobro je. I onda smo krenuli znači sa nekim ljučim stvarima. Bilo je to prije 2 godine, a danas je asortiman i više nego bogat. U asortimanu imamo dvije glavne vrste ljutih umaka, znači fermentirani ljuti umaci i kuhani ljuti umaci. Kao od ostalih proizvoda imamo ukiseljene papričice, znači nekoliko vrsta, sušene papričice, to jest mljevene, imamo pekmez od šljive, čokolade i čilija, to je ovaj dosta jedna zanimljiva stvar. Imamo razne začinske mješavine sa ljutim papričicama za pacanje mesa i sad recimo novi proizvod nam je barbecue umak. Znači sa smeđim šećerom, s njim se premazuje meso dok se peče, da se naklagano karamelizira i dobije se najbolje štiljika. Cijela priča kreće od malenih sadnica koje Goran i njegov obitelj uzgajaju u plastenicima. Ove bi godine trebalo biti posađeno čak 15.000. Vrste papričica imamo ove godine oko 40-ak, s tim da smo na tržište izbacili sadnice oko 30-ak vrsta. Znači, svake godine znači, proširujemo neke, uzmemo 10 novih vrsta, tako da ono, isprobamo kakve su, ako su dobre ostavljamo, ako nisu dobre odustajemo od njih jer ne rastu sve u našem podneblju. Među papričicama ima i rekordera po ljutini. Za usporedbu, najljuća papričica ima 1,8 milijuna stupnjeva po takozvanoj Scovillovoj skali, dok običan kajenski papar ima oko 30.000. Konkretno najljuča je trenutno najljuča na svijetu u Guinnessovoj knjizi rekorda je Carolina Reaper. Pa od ostalih za koje su ljudi čuli baš kaj su užasno ljute, ne znam, Butiolokija, Trinidad Scorpion Moruga, Trinidad Scorpion Bučte, znači isto bivši rekorder. Načelno imam mislim da jednu 5 vrsta koje su bile u Guinnessovoj knjizi rekorda u zadnjih 15 godina. Vruće papričice zahtijevaju posebne uvjete koji se osiguravaju uz pomoć tehnologije. Ljute papričice ne toleriraju temperature manje od 5 stupnjeva, s tim da im je optimalno za rast temperatura zemlje iznad 20 i temperatura zraka iznad 15. Stavio sam bežične senzore koji mi dojavljaju u svakom trenutku koja je temperatura zemlje, koja je temperatura zraka, vlaga u zraku. I normalno najbitnija stvar je alarm. Ukoliko da se to nije riješeno, da vani temperatura pada ne znam 0 stupnja, pomrzlo bi sve. Ja sam za tu godinu gotov, mogu stati s proizvodnjom. Inače, Volim ljuto nije Goranov prvi poduzetnički pothvat. Stroje kolega osnovao je firmu za najam audio i video opreme, a već 10 godina bavi se i DJingom. No, u posao s papričicama upustio se uz veliku pomoć obitelji. Moja djevojka Petra, koja mi pomaže u kuhanju, marketingu, prodaji, i mama i tata koji odrađuju onaj fizički dio posla. Stvarno, bez njih ne bi bilo ničeg od ovoga. Volim ljuto proizvodi danas se mogu kupiti u 10-ak dućana u Zagrebu te preko web shopa, a na web stranici nalazi se i Goranov blog. Prvo kad sam pokrenuo je bilo web shop. Meni je super stvar kad sam ga mogu sam napraviti, pošto imam to neko iskustvo, znanje. Redovito znači se ulaže u online marketing, Facebook, Google, razni portali i takve stvari. Tako da to je jednostavno prvenstveno, mislim, svi bi to trebali raditi. To je jednostavno način na koji sam se ja probio. Pošto se glas u ljutim delicijama proširio i izvan granica Hrvatske, uplanuje i širenje poslovanja. Najviše upita imam iz okolnih zemalja, znači sličnog jezičnog područja, znači Slovenija, Srbija, Bosna, čak su mi iz Makedonije kontaktirali ljudi, Crna Gora. Znači, tako da mislim da ću prvenstveno na izvoz orijentirati na te zemlje, ali ne isključujem mogućnost na cijelu Europu. Ne sumnjamo kako će papričice iz igrišća jednoga dana zapaliti svijet. Sinergija obrtništva i visokog obrazovanja velika je prilika za hrvatsko gospodarstvo. Potvrdio je to i nedavno održan forum struke, na kojem se još jednom istaknula važnost praktične nastave za buduće zapošljavanje mladih. Pod motom stručno obrazovanje je pokretač gospodarstva. U zagrebačkoj Ecboni prije tjedan dana održana studentska manifestacija Forum struke. Organiziralo ju je Vijeće studenata i visokih škola Republike Hrvatske, koje zastupa interese oko 45.000 studenata.
Cilj foruma struke jest upravo jedan od strateških nacionalnih interesa Republike Hrvatske, a to je povezivanje tržišta rada i visokog obrazovanja. Trodnevna smotra okupila je velik broj sudionika. Preko 50 izlagača, što veleučilišta i visokih škola, što inozemnih visokoškolskih institucija, državnih agencija, ministarstava, te naravno poslodavaca, odnosno gospodarstvenika. I dok su gospodarstvenici studentima nudili mogućnost obavljanja stručne prakse, a možda jednog dana i zaposlenje, Hrvatska obrtnička komora bila je jedan od partnera i pokrovitelja foruma. U procesu smo zapravo stvaranja jednog sporazuma s Hrvatskom i obrtničkom komorom, gdje želimo zapravo stvoriti jednu simbiozu i sinergiju i obrtnika i poglavito kažem visokog stručnog obrazovanja, jer temelj stručnog obrazovanja jesu stručne prakse. I tu kao svog potencijalnog partnera i rekao bih jednog od najvažnijih partnera upravo vidimo obrtnike i obrtničku komoru. Važnost povezivanja školstva kako strukovnog tako i visokog s praksom prepoznata je i u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava. Mi jednostavno u strukovnom obrazovanju, srednjoškolskom, imamo premalo prakse. I mladi ljudi tek kad završe trogodišnje ili četvrogodišnje obrazovanje, tek onda počinju učiti struku i to je nešto što je nedopustivo. Tako da moj prijedlog je da povećamo broj sati prakse u srednjoškolskom obrazovanju, ali i za druge strane integriramo ljude koji su majstori u obrazovni proces, da oni budu i nastavnici tim mladim ljudima i da spojimo srednjoškolsko obrazovanje zajedno sa onim mjestom gdje će ti ljudi raditi, dakle obrtnici, zanimanja koja su vezana u strukovno obrazovanje. Neka od hrvatskih visokih učilišta već su integrirala obavljanje prakse u svoj nastavni plan, čime studentima omogućuju lakše zapošljavanje, osobito kad je riječ o poljoprivredi i modernim tehnologijama. Ja sam službeno odradio svoju praksu kod Hitnera, proizvođača hrvatskih traktora šumarskih, bivši Tomo Vinković. Odradio sam tamo znači, svoju praksu u smjeru znači, CNC tehnologija, ono što danas radimo. Mi imamo jako visoku stopu zaposlenosti, 92% ljudi je zaposlenih, pronašli su svoj posao u struci. I studentice Visokog gospodarskog učilišta u Križevcima studiraju po principu pola sati nastave, pola sati prakse. Teorija je više u knjigama i tako, ali i praksa ono što nas priprema zapravo na posao i na same poslodavce. Ako želimo vlastiti OPG otvoriti, to je najbolje. To je zapravo cilj koji svi imamo nakon što završimo ovaj fakultet. No i visoko obrazovani građani itekako pokazuju interes za ulaskom u svijet obrtništva. Jedna velika prednost za visoko obrazovane građane je odrednica Zakona o obrtu koja govori da visoka i viša stručna sprema može obavljati vezane i povlaštene obrte bez polaganja takozvanog majstorskog ispita. Prema našim statistikama koje već duže vrijeme vodimo, preko 20% upita koje nam dolaze u obrtničku komoru su upravo ti upiti prekvalifikacije i što ja sada sa ovim znanjima, sa ovim sposobnostima mogu i kako se uključiti u obrt. Vjerujemo kako je sinergija obrtništva i visokog obrazovanja prilika koju hrvatsko gospodarstvo ne smije propustiti. Ovog smo se tjedna uputili do Dugog Sela i jednog obiteljskog obrta koji je zaslužan za brojne lijepo uređene vrtove i okućnice diljem Hrvatske. Zavirite s nama u zelenu oazu obitelji Brlek. Uputili smo se u Dugo Selo kako bismo posjetili rasadnik bobica, no ovdje nije riječ o voćnim bobicama, već o raznom bilju koje je obitelj Brlek s mnogo ljubavi počela uzgajati prije 8 godina. Suprug i ja smo imali obe dvoje poslove, znači radili smo u firmama i jednog dana smo došli na ideju da krenemo u proizvodnju nečega, da probamo sami i okušamo se u svom vlastitom biznisu. S obzirom da su imali mnogo neobrađene zemlje i puno iskustva u hortikulturi, nije bilo teško odlučiti u kojem će smjeru ići njihova proizvodnja. Na začinskom bilje nam je bilo u principu startno da vidimo da li mi to možemo, da li smo uopće u stanju nešto proizvesti i prodati. Ulagali smo sve što smo imali. Tako smo shvatili da to možemo raditi, da to možemo proizvoditi, da možemo izaći na tržište s tim, da možemo biti konkurentni. Kako je rasla potražnja, njihovi prodajni asortiman počeo se naglo širiti, tako da se danas mogu pohvaliti zaista bogatom ponudom. Najviše znači, imamo dekorativnih trava, preko 40 vrsta svih mogućih, znači za jezera, za travnate terene, za staze, znači za sve ostalo. Dosta cvatućih trajnica, četinjača, od znači, tuja, pa kamaci parisa, kupresusa, znači svih različitih opet vrsta i oblika. Buksusa, imamo parkovno drveće,
pendulaste forme. Ono po čemu su posebni zasigurno je to što su jedini proizvođač trave u Hrvatskoj. Trave su nas u principu očarale, zato što je svaka trava specifična na svoj način, zato što svaka trava, onako kad ju posadite u vrtu, daje nekakav kontrast ostalom bilju. No zanimalo nas je zašto su oni baš jedini. Pretpostavljamo zato što je dugotrajan proces od ulaganja, proizvodnje do povratnih sredstava, znači prodaje. Trebate za jednu travu od recimo 4-5 mjeseci, čak neku do 3 godine da bi ona bila puna, da bi ona bila gotov proizvod. Prednosti trave uzgojene u Hrvatskoj su mnoge. Trave koje su uzgojene u Hrvatskoj imaju veliku prednost naspram uvoznih trava upravo zbog tog šoka koje biljke doživljavaju u transportu. Vi kada uvozite iz Belgije, iz Nizozemske, iz Francuske recimo biljke, one dožive određeni transport. Znači one se miču iz podneblja gdje su rasle, prevažaju se određeni broj dana i dolaze znači, na tlo, na zemlju gdje nisu rasle. Dodatna prednost je to što kod obitelji Brlek možete kupiti isključivo gotove proizvode. Vi kad kod nas kupite dekorativnu travu, ona je u velikim teglama, znači litarskoj do trolitarskoj tegli. Vi nju možete praktički odmah posaditi u vrtu, imate gotovu biljku. Do sada su uredili brojne okućnice, stambene i poslovne objekte diljem Hrvatske, a kako stvari i za sada stoje, svoje poslovanje mogli bi ubrzo proširiti i van granica Lijepe naše. Povećajte energetsku učinkovitost vaše nekretnine novim zelenim stambenim kreditima u kunama s fiksnom kamatnom stopom. Posebno su pogodni za financiranje zahvata kojima svoj prostor možete učiniti energetski učinkovitim, od ugradnje solarnih kolektora ili izostolarije do izrade termofasade ili zamjene krovišta. Krediti se odobravaju u iznosu od 15 do 300.000 kuna, na rok otplate od 36 do 72 mjeseca. Tu je i još jedna nova mogućnost, povezivanje kredita s redovitim mjesečnim uplatama na dizajn štednju, što omogućuje prijevremenu otplatu kredita bez naknade. Zagrebačka banka nudi i zelene stambene kredite s promjenjivom kamatnom stopom i dužim rokovima otplate. Kredit uz valutnu klauzulu u eurima do 250.000 eura i rokom otplate do 30 godina, te zelene stambene kunske kredite do 300.000 kuna i rokom otplate do 180 mjeseci. Zelenim stambenim kreditima možete kupiti kuću ili stan energetskog razreda A+, A i B, izgraditi i dovršiti nisku energetsku kuću, te raznim zahvatima poboljšati energetsku učinkovitost svoje nekretnine. Slijede minute rezervirane za vaša pitanja. Otvorila bih obrt vezan uz pomoć u učenju, poduku djece i pružanje intelektualnih usluga. Diplomirana sam učiteljica razredne nastave s položenim stručnim ispitom. Kada sam zvala ured državne uprave, tamo su mi rekli da za tako nešto trebam tražiti dozvolu od Ministarstva obrazovanja. Zanima me trebam li još neku dozvolu, to jest koju sve dokumentaciju trebam prikupiti kako bih krenula u proces time i pod kojom djelatnosti bih otvorila svoj obrt. Možete otvoriti slobodni obrt za koji Zakon o obrtu i pravilnik o vezanim i povlaštenim obrtima ne propisuje uvjete stručne spreme, te koji može otvoriti svatko. Za otvaranje takvog obrta morate zadovoljiti samo opće uvjete, to jest nekažnjavanje i pravo korištenja legalnim prostorom. Pri tome sjedište obrta može biti i na adresi prebivališta, ukoliko taj prostor zadovoljava uvjete namjene za djelatnost poduke, a može se obavljati i na terenu. Dozvola Ministarstva znanosti i obrazovanja i sporta potrebna je samo ukoliko obrt želi provoditi edukaciju temeljem koje izdaje svjedodžbu ili diplomu. Za takvo obrazovanje potrebno je izraditi program koji ministarstvo treba odobriti. Djelatnosti iz NKD-a koje se mogu registrirati za ovakav obrt su ostalo obrazovanje i poučavanje, pomoćne uslužne djelatnosti u obrazovanju, te ostale osobne uslužne djelatnosti. Vrijeme za vijesti i najave iz svijeta obrtništva. Prva sjednica Savjetodavnog vijeća za ribarstvo osnovanog pri Ministarstvu poljoprivrede održana je 9. travnja. Vijećem predsjeda Petar Baranović, a predstavnik Hrvatske obrtničke komore je Vladan Bojić. Vijeće je osnovano kako bi se zajedničkim stručnim i praktičnim znanjima pronašla rješenja za brojne probleme u ribarstvu. Pred vijećem je između ostalog i izazov detaljne analize ribolovnog napora za kočare i plivaričare, kako bi se prikupili podaci temeljem kojih će se definirati uvjeti i načini autorizacije plovila.
Ministarstvo poljoprivrede otvorilo je javnu raspravu o zakonu o komasaciji koja traje od 14. travnja do 14. svibnja 2014. godine. Cilj izrade i donošenja zakona o komasaciji poljoprivrednog zemljišta je okrupnjivanje posjeda u veće i pravilnije katastarske čestice radi njegovog ekonomičnijeg iskorištavanja te stvaranja povoljnijih uvjeta za razvoj poljoprivredne proizvodnje i povećanje konkurentnosti. Ministarstvo poljoprivrede poziva javnost da se aktivno uključi u javnu raspravu sa svojim prijedlozima. Više na internetskoj stranici Ministarstva poljoprivrede. Ministarstvo poljoprivrede 9. travnja raspisalo je javni natječaj za dodjelu 4 povlastice za gospodarski ribolov na rijeci Savi i 20 povlastica za gospodarski ribolov na rijeci Dunavu. Prijaviti se mogu fizičke osobe ili pravne osobe na temelju članaka 9 i 10 Zakona o slatkovodnom ribarstvu. Što sve prijava treba sadržavati, koje dokumente treba priložiti te prema kojim kriterijima će se rangirati zaprimljene prijave, pročitajte na web stranici HOK-a. Rok za dostavu prijave je 30 dana od dana objave natječaja u Narodnim novinama. Ministarstvo turizma objavilo je smjernice kojima se definiraju osnovna načela za izradu Zakona o turističkim zajednicama i promicanju hrvatskog turizma, Zakona o boravišnoj pristojbi i Zakona o članarinama u turističkim zajednicama. Svi zainteresirani svoje prijedloge i primjedbe mogu dostaviti do 22. travnja 2014. putem obrasca ili poštom na adresu Ministarstva turizma. Obrazac i smjernice za izradu Zakona o turističkim zajednicama možete preuzeti na web stranici Hrvatske obrtničke komore. Hrvatska obrtnička komora ove godine organizira tradicionalne 7. obrtničke sportske igre koje će se održati od 15. do 18. svibnja u Malom Lošinju. Sudionici će se moći natjecati u malom nogometu, tenisu, stolnom tenisu, kuglanju, potezanju užeta, pikadu i odbojci na pjesku. Prijave natjecatelja po županijama obavljat će se po područnim obrtničkim komorama do 4. svibnja. Sljedeći ispitni rok za obavljanje djelatnosti javnog cestovnog prijevoza upravitelj prijevoza održat će se u subotu 17. svibnja 2014. u Zagrebu. Prijava za ispit mora biti poslana najkasnije 15 dana prije određenog ispitnog roka, to jest do 2. svibnja 2014. Povjerenstvo je dužno uputiti polaznicima pisani dopis za pristupanje ispitu, najkasnije 7 dana prije početka ispita. Dokumentaciju možete preuzeti sa web stranice HOK-a u modulu Ispit za prijevoznike. Hvala što ste i danas bili uz nas. Ako ste nešto propustili ili želite pogledati neke od prijašnjih tema, to uvijek možete učiniti putem naše web stranice Obrtnik i partner, gdje možete prijaviti svoj obrt za sudjelovanje u emisiji i to potpuno besplatno. A mi vas lijepo pozdravljamo do sljedeće subote.